Sljedeća borba na dame broj 4, borba broj 50, Žan Tomažić, Ormoš, Damir Hanen, Broz. Next fight, Damir number 4, fight number 50, Žan Tomažić, Damir Andrić. Dame broj 3, Gabriel Mojica.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
zadnji, kupi. Thank you.
Come on.
Thank you.
Bilo sam bolje. Ne, bilo sam bolje, sigurno.
Thank you.
što ona radi? Zašto ona radi? Zašto tučeš zadnjom nogom kad sipira? Zašto stidljivo tučeš? Ti se opala zadnjom nogom kružni, taj kružnik je bio kraći od direkta. Oni. Čujem. Thank you.
Thank you.
Jednostavno je intimna, ali se sve. Ovo je prašao razmi posao.
Yeah.
Cim, ne može biti ovo njegova distanca. Cimaš, cimaš u vas. Cimaš, cim, uvaš. Cimaš, cimaš, ne može biti na njegove distanci. Cim, uvaš. Želim da malo dimaš u veći. Samo ću rupu kipi. Kad je putik tijela, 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 thank you.
koliko drži jedna crtica i baterije. Koliko drži jedna crtica i baterije. Thank you.
6 mini baterije. Baterija 6.
sve punce, ona je tamo, ali gdje se trebala vidjeti? Mislim, skrenim za poslije, jedva gledam me. Ovo da se vidjeti, vidjelam gdje se sam. Dođe ako što je. Thank you.
Ustanite se kod. Jel u redu? Ostajte se kući, svi uzme stvari i odmah u autobus.